Odbrane su i tokom glavnog pretresa u drugostepenom postupku i tokom iznošenja završnih riječi argumentovano osporavale kredibilitet ključnog svjedoka optužbe O1 na osnovu čijih iskaza je i temeljena cijela optužnica. Tako je i danas odbrana Sabahudina Muhića, iznoseći završne riječi, podsjetila na sve kontradiktornosti i nelogičnosti u iskazima ovog svjedoka. Ovdje je časni suda jasna nedosljednost u iskazu svjedoka O1. U jednoj situaciji u prvostepenom postupku izjavljuje da pritrčava tek nakon 3 do 5 minuta tijelu Milutina Miloševića, dok u drugoj situaciji, na drugom saslušanju, ovdje pred vama, ističe kako je pritrčao odmah u istom trenutku kad je pucao navodno Orić na se, obzirom da je bio udaljen 5 minuta. Svakako, časni sude, da smo dali priliku svjedoku da ovu razliku i objasni. Međutim, svjedok to nije objasnio, nego nam je uveo treću verziju događaja, koju nikada ranije naravno nije ni spomenuo. U ponovljenom postupku, osim zaštićenog svjedoka O1 na prijedlog tužioca, saslušan je i svjedok optužbe Radivoje Ostojić. Tužilaštvo vijeću nije prezentovalo ni jedan dodatni materijalni dokaz kao ni jednu novu činjenicu kojima bi opravdalo tužbu po kojoj je apelaciono vijeće održalo ponovni pretres. Okončan je postupak, presuda je zakazana, vidjeli ste već kroz određeni period. Što se tiče presude, mi svakako očekujemo i kao odbrana oslobađajuću presudu. Mi vjerujemo da ne postoji nikakav razlog da presuda bude bilo kakva drugačija u odnosu na oslobađajuću, tako da to je ono što mi očekujemo. Optužnica u 3 tačke tereti Nasera Orića i Sabahudina Muhića da su 1992. godine u mjestu Zalazije ubili Slobodana Ilića, u mjestu Lolić i Milutina Miloševića, a u mjestu Kunjerac Mitra Savića.